Dobar večer, poštovani gledatelji, ovo je Dnevnik. Između ostalog, pogledajte. Povodom obilježavanja 77. obljetnice Blajburške tragedije, svečana komemoracija i sveta misa u spomen na žrtve križnog puta održala se danas na Radimlji kod Stoca. Za Dnevnik televizije Herceg Bosne Dragan Čović komentirao napade na ministra financija i trezora BiH Vjekoslava Bevandu. Jajce očekuje odličnu turističku sezonu. Za turiste se organiziraju brojni događaji. Povodom obilježavanja 77. obljetnice Blajburške tragedije, svečana komemoracija i sveta misa u spomen na žrtve križnog puta održala se danas na Radimlji kod Stoca. Hercegovački Blajburg, kako mnogi nazivaju Radimlju, mjesto je na kojem su komunističke vlasti na kraju Drugog svjetskog rata ubile i zatrpale prema dosadašnjim istraživanjima oko 10.000 civilnih žrtava i zarobljenih hrvatskih vojnika. Ana Lukač. Poznato je kako je jedan od križnih puteva vodio u Hercegovinu. Brojni su svjedoci koji su otkrili lokacije, a jedna od najvećih je Radimlja. Tu su izvršeni strašni zločini nad velikom kolonom zarobljenih vojnika i civila, no s ovog mjesta danas odlaze poruke zajedništva i molitve. Uglavnom oni su nestali s te ledine i tek je se možda njih stotinjak spasilo u danima tek po dolasku. Kasnije više nisu ih oslobađali, nego su čak i one koji su dolazili po svoje tu mile i drage koji su se kao i to nalazili, tražili su ih, jedva živu glavu izvukli, sami time što i traže da ih povedu u kući. I ovi koji su pobijeni i ovdje i tijekom križnog puta na Blajburgu, znači na svim mjestima, bili su oni koji su vjerovali u Boga i uz to su naravno bili dobri domoljubi. Zbog toga je zlo oličeno u liku jugokomunizma nasrnulo na njih i napravljen je genocid nad našim narodom. Nakon 45 godina šutnje, sve glasnije govorimo o žrtvama Blajburga i križnog puta koji je na poseban način ostavio traga među Hrvatima u BiH i Hrvatskoj. Niti jedna žrtva bilo kojeg zločina ne smije ostati prešućena, kako Drugog svjetskog, tako i Domovinskog rata. Zločini su od prošlog stoljeća uneprekidno diljem svijeta. Evo sad imamo ukrajinske zločine, na isti način se može traktirati. Na nama je da našu povijest pišemo na način da skrenemo pozornost da je ovo sveta zemlja, jer gdje god data jedna kap krvi da bi danas bili na njoj, ona je sveta zemlja. Takva je Bosna i Hercegovina i Hrvatska. A mi koji se bavimo politikom ili vjerujemo da to možemo raditi, moramo činiti sve da naš narod nikad više ne pati, da nikad više ne strada, da nema ni jedne žrtve koje ćemo se na sličan način sjećati zbog politike koju nismo u stanju na jedan drugačiji način voditi. Ja sam uvjeren da ćemo o tom poslu dostojno odgovoriti, a to bi onda bilo dostojno svake žrtve koja je data da bi mi danas bili svoji na svome u Bosni i Hercegovini. Zadatak civilne vlasti je da i dalje otkriva stratišta, te ovo mjesto na Vidovom polju daje još veće značenje. Mi već radimo na tom polju u sklopu odjela HNS-a, znači grad Stolac, zajedno sa ja bih rekao ovim vjeskim dijelom, znači utvrđujemo sva stratišta, ona koja smo znali od 1998. Dalje radimo, ja se nadam da po novim saznanjima da će ta istina o kojoj mi pričamo biti objelodanjena kroz jedan, ja bih rekao, kroz radove, stručne radove i sve ono ostalo što nam treba. Isto tako jedno zajedničko spomen obilježje, zajednička grobnica ili nešto što će se možda dogoditi na Radimlji. Na Radimlji se dogodio zločin, stoga sudionici današnjeg događaja poručuju kako samo žele govoriti o istini, nikoga prozivati niti ulaziti u ideologiju. Neviđeni javni i medijski pritisci na ministra financija i riznice BiH Vjekoslava Bevandu kulminirali su neskrivenim pozivom da krši zakon kako bi osigurao novac za raspisane izbore. Napadene ministra za naš je Dnevnik komentirao predsjedatelj Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Dragan Čović. Napade na ministra Bevandu su besmislen napad. To su napade onih koji ne razumiju odnose u Bosni i Hercegovini. Ako ne razumiju relacije i ove povijesne, ali života kojeg danas živimo.
čovjek koji je vrhunski profesionalac, prije svega ekspert u području financije, dokajan, predan načelima Bosne i Hercegovine, Daytonskim načelima, koji želi dosljedno provoditi zakone, ne može biti na bilo koji način izložen pritisku, sotoniziranju ili pozivanju na koje kakve, ne znam nija, sankcije. Vrlo jasno smo na to odgovorili. Gospodin Bevanda je čekao godinu i pol dana da se donesu ključne odluke koje je trebalo donijeti kroz fiskalno vijeće ministara. Evo, dao Bog, on je uspio u petak, kad se sve to prethodno završilo, ti okvirni proračuni, da preda dokument proračuna, zakonu, proračunu u proceduru. Nadam se da će to vrlo brzo završiti. A one koji su željeli na tragu sarajevske politike, sarajevskih medija, stvoriti jedno ozračje i voditi kampanju oko toga, oko brige za novac, kako bi se proveli izbore, nek se bave svojim poslom. Dragan Čović za naš je program komentirao i presudu Ustavnog suda prema kojoj HNS-ov prijedlog izmjena izbornog zakona nije štetan za interesa Bošnjaka. Presudu Ustavnog suda nismo i dobili. Imamo informaciju kao i vi, mediji. Nije moramo dobiti u pisanoj formi sa svim detaljima. Čim je dobijemo, ja ću istog trenutka zakazati hitnu sjednicu Doma naroda i završiti ono što je prekinuto pozivaju se na vitalni interes bošnjačkog naroda. Drago mi je Ustavni sud kazao ono što smo svi znali. Ne može biti vitalni interes bošnjačkog naroda ako hrvatski narod traži svoja prava kroz izborni zakon, legitimno predstavljanje u predstavničkom Domu naroda. Sporo, ali sigurno, ruske snage potiskuju ukrajinsku vojsku iz Donbasa. Na korak su do osvajanja cjelokupne Luganske oblasti u njezinim administrativnim granicama. Palo je važno komunikacijsko čvorište Liman, što Rusima otvara put prema Slovjansku i Kramatorsku, a ista sudbina vjerovatno čeka i Sjeverodonjeck, koji još uvijek drže ukrajinske snage. Iz Kijeva još jednom apeliraju na Zapad da im dostavi dalekometno oružje koje bi im pomoglo u borbama na istočnome bojištu. Istodobno i dalje traju borbe sjeverno od Harkiva. Na velikom je broju polja koja su od linije borbe udaljena samo nekoliko kilometara, ali su ponovno pod ukrajinskim nadzorom, kasne sa sijanjem usjeva. Ako se ne otvore ukrajinske luke, više od 20 milijuna tona žitarica istrunuće u silosima i pod otvorenim nebom, a svijetu prijeti nezapamćena nestašica hrane. Kijev optužuje Rusiju da njezini ratni brodovi i dalje blokiraju komercijalnu plovidbu duž južne ukrajinske obale, osobito na Azovskom moru. Rusi odgovaraju da su deblokirali luku u Mariupolju. Dodajmo i kako je Europska unija odlučila promijeniti odluku kojom se zabranjuje uvoz ruske nafte. Predlaže se embargo na morsku sirovu naftu iz Rusije, ali se odustaje od nametanja ograničenja na uvoz iz ključnog naftovoda za Mađarsku, Družba, kako bi se udovoljilo prigovorima Budimpešte. Države članice postupno će ukinuti uvoz morske sirove nafte za 6 mjeseci, a rafiniranih naftnih derivata za 8. Ponovo iz BiH, sudeći prema trenutačnom stanju, pred jajcem je odlična turistička sezona. Uz uobičajene sadržaje poput obilaska nekih od 30 nacionalnih spomenika kulture ili prekrasne prirode, turisti će ove godine moći uživati i u raznim događanjima. Prvi takav je već u ponedjeljak, kada u Kraljevskom gradu nastupa svjetski poznati DJ Jamie Jones. Ne samo vikendom, nego i radnim danom, jajca je puno turista. Zaslužuje to mjesto koje ga Amerikanci prošle godine nisu slučajno uvrstili u 10 najljepših manjih gradova na svijetu. Čuo je zato i Nijemac Rolf Broš i evo ga, uživa u pogledu na vodopad, jedinstvenu svijetu i po tomu što teče i teče u samom središtu urbanog naselja. Ja, sehr schön, bitte schön. Jednostavno predivno i doći ću opet, kaže Rolf. Misle tako svi koji posjete jajce. Cijel čudesan grad. Jest, stvarno je lijepo, priroda je odlična. Eto. Dođete opet? Naravno. Iz Beograda smo rođeni, u Beograd. A smo došli da vidimo i ovdje, da obiđemo ove lepote i deca i tako. Prvi put. Kakvi su dojmovi o jajcu? Prelepo, stvarno ono što smo i pročitali malo i obišli. Predivno. Ja sam iskreno prvi put. Suprug i oni nisu, ali ja sam oduševljena stvarno. Nama je baš nam je drago jer kupujemo svakove suvenire. Sad ćemo gledati vodopade. A stari ovaj dio grada? Stari dio isto posjetili smo i oduševili smo se.
Preljepo je, preljepo. Osim redovitih, već uhodanih ponuda, obilazak 30 spomenika kulture, skokovi s vodopada, zipline koji je prava atrakcija, dana srednjovjekovlja, ove godine ima i noviteta koji će privući posjetitelje iz regiona. Da, prvi događaj je već u ponedjeljak 30. svibnja. U Jajce dolazi poznati svjetski DJ Jamie Jones. Taj koncert radimo u suradnji sa pariškom agencijom Circle, koja je u svijetu poznata kao organizacija koja radi koncerte na nekim najneobičnijim lokacijama na svijetu. Oni dovode svoje goste, tako da za vikend i u ponedjeljak u Jajcu očekujemo 1500 do 2000 mladih iz cijeloga svijeta. I bit će to jedan događaj koji će na neki simboličan način predstaviti početak turističke sezone u Jajcu. Ima još jedan novitet koji će mnogima biti interesantan. To je jedan jazz fusion koncert u Jajcu koji će biti 24., 25. i 26. lipnja. To radimo u suradnji sa Moon June Recordsom iz New Yorka, čiji je osnivač i vlasnik naš Jajčanin Leonardo Pavković, i sa gospodinom Borislavom Krestojevićem iz Švedske, koji će ta tri dana, kada je i blagdan Svetog Ivana Krstitelja i kada će u Jajcu biti tisuće hodočasnika i turista, to će biti jedan naš poklon svim onim ljudima koji posjete Jajce u to vrijeme. Znači, koncert je besplatan, a dolaze svjetske zvijezde džeza i fužena u Jajce. U Jajcu, u Agenciji za kulturno-povijesno i prirodno nasljeđe, u tijeku je i jedna važna aktivnost. Mi smo trenutno u aktivnostima da obnovimo zahtjev u UNESCO za proglašenje barem dijela naše kulturno-povijesne baštine zaštićenim svjetskim dobrom. To je dugotrajan proces, evo mi ćemo to raditi, ali uporedo s time radimo i niz drugih stvari. Osnovat će se i turistička zajednica Jajca koja će rasteretiti rad agencije. Kada završimo sve procedure, ja se nadam u naredna dva mjeseca, ona će nam olakšati u smislu marketinga, sajmova, agencija. Premda smo dosegli brojku više od 30 zaposlenih, ipak ne možemo stići sve te aktivnosti kvalitetno raditi. Treba putovati po svijetu, predstavljati Jajce i Bosnu i Hercegovinu na sajmovima. Mi to sad radimo, ali sve ćemo to rado prepustiti turističkoj zajednici, koja će naravno imati niz drugih poslova. Mi ćemo koordinirati da to bude najbolje za Jajce i za cijelu našu domovinu. Doživi ljeto u Jajcu 2022. bio je naziv promotivne kampanje koja je ovoga tjedna završena u Sarajevu i ona će zasigurno pridonijeti turističkoj sezoni za pamćenje u čarobnom gradu na Plivi. Na lokaciji Kočišta nadomak rijeke Save u Domaljevcu otvoren je objekt za odmor pod nazivom Posavska kuća. Ovo je prvi objekt ovakvog tipa u općini Domaljevac-Šamac koji će doprinijeti razvoju turizma i ove općine i županije Posavske. Blaženka Lucić iz Domaljevca velika je ljubiteljica tradicije i posavskih običaja. I kako kaže, otvaranje Posavske kuće bila je njezina ideja čiju je realizaciju pokrenula prošle godine, a u svemu je imala podršku supruga i ostatka obitelji. Prvenstveno je kuća za odmor. Mnogi sad nemaju puno vremena. Svi su užurbani, svi treba vrijeme i to, a ovo je priroda, mir, tišina. Tko god voli Savu, tko god dođe, mislim da će se ovdje ponovo vratiti. Objekat ima tri sobe, dvije spavaće sobe imaju po tri ležaja. Gore ima jedan veliki dnevni boravak sa četiri ležaja, 35 kvadrata, jako je velik. Kuhinja, dvije pečenjare, unutra je veliki kamin. Sve je rađeno u našem posavskom stilu, znači ništa nismo htjeli industriju, nismo htjeli što ljudi jako puno griješe, recimo u građevinskom dijelu izvedbe.
miješanje stilova, miješanje nečega, znači autohtono od građevinskog dijela do samog dijela opremanja, namještaja i svega ovoga što je slijedilo. Osim smještaja, Posavska kuća će imati još nekoliko ponuda za svoje goste. Napravili smo neke ideje, djevojačke večeri, momačke zabave, neke manje rođendane, neke skupove, ručkove. Tu će ne samo biti ne samo prenoćište i to, nego ćemo par nekih domaćih jela biti posluženo, moće biti i to u mogućnosti, ali isključivo onako nešto posavsko, kad vam kaže za doručak pogača i slana, znači to je to. Podršku ovom projektu došli su pružiti i načelnik općine Domaljevac Šamac Stjepan Piljić te župan Vukovarsko-srijemske županije Damir Dekanić. Ova Posavska kuća može nam koristiti svima kao jedan primjer kako da zajednički bolje koristimo te potencijale koji su nam na raspolaganju. Mi kao općina Domaljevac Šamac imamo u pripremi jedan projekat i očekujemo da se raspišu IPA predpristupni fondovi kako bismo aplicirali sa projektom biciklističkih staza na ovom području ovdje preko obrambenih poljskih nasipa. Zajedno sa ovakvim objektima mislim da to može stvoriti jednu lijepu turističku ponudu. Prvenstveno ovakva destinacija mora imati dušu, a to onda najviše ovisi o domaćinu, sam smještaj, kvaliteta, vidim da je sve vrlo dobro i vrlo ukusno namješteno, ali ono kad dođete sa određenim razlogom, kad imate okruženje, okolo kad imate dobre ljude koji su uključeni u uslugu koju ovdje dobivate, to je ono što ljudi prepoznaju zbog čega dolaze. Obitelj Lucić prve goste očekuje već idućeg vikenda, a nadaju se da će njihov projekt zaživjeti i doprinijeti razvitku turizma općine Domaljevac Šamac i županije Posavske. U Mostaru je svečano otvoren The Hub of Fine Arts, galerija koja predstavlja istinski doprinos razvoju kulturnog života grada Mostara i cijele regije. Domaćin Amir Kabiri, vlasnik MTA grupe, kaže kako će nastaviti ulagati u Mostar jer vjeruje da ovo može biti sjajan grad. The Hub of Fine Arts, galerija umjetničkih djela tržišne vrijednosti 300 milijuna maraka, svečano je otvorena u Mostaru. Usporedbe radi, slično kulturno mjesto ne možete vidjeti prije Beča, a sadrži djela fokusirana na stvaralaštvu s prve polovice 20. stoljeća, jer su se upravo tad događale revolucionarne promjene. Zbog toga u našoj kolekciji imamo geometrijsku abstrakciju, kubizam, ekspresionizam, fovizam, ali i umjetnike koji su sami po sebi toliko snažni izrazom da nisu pripadali niti jednom stilu, kao što su Chagall, Modigliani, pa i Degas i Matisse. Umjetnine koje su izložene u Mostaru bile su izlagane u najvećim svjetskim muzejskim institucijama. Dijela kolekcije The Hub of Fine Arts dio su veće kolekcije MTA fondacije koja je nastala prije 70 godina. Domaćin Amir Kabiri kazao je kako je ovakva galerija prirodni slijed zbog obaveza koje si je zacrtao prema Mostaru. Ova galerija samo je dio projekta mog doprinosa državi i gradu. Nastavit ću ulagati kako bih pokazao da ovdje može biti sjajno, kako treba i biti. U agendi i strateškim dokumentima grada navodi se na veliko turizam. Kaže gradonačelnik Mario Kordić u nadi kako će The Hub of Fine Arts biti često odredište Mostaraca i turista. Ovakva galerija predstavlja booster u turističkom i kulturnom smislu za grad. Siguran sam da ćemo imati u budućnosti ovakvih i sličnih projekata i ono što ja mogu kao gradonačelnik obećati da će Amir osobno, a i MT Abraham grupa imati maksimalnu podršku grada Mostara. Mostar je otvaranjem galerije The Hub of Fine Arts vraćena na kulturnu kartu Europe. Ja sam siguran da ova razina koju ste postigli danas kad je pitanje umjetničko stvaralaštvo jedan dobar poticaj za sve nas koji se bavimo različitim djelatnostima, da pokušamo to dostići, to neće biti lako, apsolutno neće biti lako. Posebna pozornost posvećena je praćenju muzeoloških trendova, te se posjetiteljima nude suvremeni galerijski alati kako bi im se pružio potpuni ugođaj, kao što je audio pratnja, tekstovi i video zapisi koji se mogu čitati putem QR koda, video projekcije i glazba prelagođena ambijentu. Galerija je za javnost otvorena od sutra ponedjeljka 30. svibnja.
U Kiseljaku, Kreševu i Fojnici posljednjih tjedana organiziraju se različita sportska, glazbena i društvena događanja humanitarnog karaktera. Prikuplja se novac za liječenje Bosiljka Cvjetkovića, za što je potrebno 195.000 konvertibilnih maraka. Cijela se Lepenička dolina, Kreševo, Kiseljak i Fojnica ovih dana ujedinila u želji pomoći oboljelom Bosiljku Cvjetkoviću, ocu četvero djece. Za nadu u oporavak, nažalost, ima težak karcinom kože, potrebno je prikupiti 190.000 maraka za 15 kemoterapija. Akcije prikupljanja novčanih sredstava organizirali su ili će to opet i iznova učiniti različite udruge, sportaši, glazbenici. Tako su članice udruge Fojnička žena prodavale kolače koje su danima spravljale, mjerile razinu šećera u krvi, a Fojničani pomogli koliko su mogli. Treba pomoć. Nema bežalske, treba pomoć onaj. Koliko se može. Kako se novac bude sakupljao, toliko će i on ići na kemoterapiju. Ali da nam je uspjeti bar za početak, dvije, tri početnije, pa ćemo se onda opet. Ovo nije prva akcija. Mi sa Crvenim križom Fojnička žena imamo namjeru još puno više akcija napraviti. Ovo nam je prva, pa mislim da ćemo još jednu srijedu, pa onda ćemo imati, mislim, i kupone neke i tako, ima više akcija koje, da bi se pomogli. Tu sam uvijek da pomognem drugima i Crvenom križu, koliko god sam u mogućnosti. I ništa nije teško? A, sa ekipom kojom radim ne može ništa da bude teško. Ono, od srca smo radile s ljubavlju i ono baš da čovjek uspjene Bosiljku i ne daj Bože da ikom bude ovako trebalo. U akciju su se uključili i korisnici Zavoda Bakovići, u čije je ime Ivan kao volonter Crvenog križa Fojnica prodavao rukotvorine svojih kolega. Pa ja volim pomagati ljudima koji su ugroženi i tako to, pa volim pomagati ljudima. I ne moram pitati da ti onda ništa nije teško? Pa nije ništa teško, sa finom ekipom i to nije ništa teško. U Kiseljaku je Apokalipsa Band zabavljao brojne sugrađane koji su također podržali ovu humanitarnu akciju. Ona se nastavlja i trajaće sve dok Bosiljko Cvjetković ne primi i posljednju od 15 kemoterapija. Gledali ste Dnevnik. Hvala na izdvojenom vremenu. Laku noć i doviđenja.